Kao što ste najavili, predsjednik će vam se obratiti, pa izvolite, nakon toga ćemo naravno... Dobar dan, pozdrav svima. Prvo želio bih umiriti građane koji su ljuti, puno ih je. I neka to ostanu u sebi. I reći im da ono što su danas čuli od Ustavnog suda je ono što Ustavni sud može reći. Međutim, ne može napraviti ništa. Izbori su gotovi. Izbori su završili voljom građana kako su završili. I ta volja projecirana u saborske mandate će određivati hrvatsku izvršnu vlast. Niko drugi. Sigurno ne ti suci Ustavnog suda. Prije mjesec dana su mogli prijetiti, to su radili. Prijetiti jednoj političkoj stranci i listi, koja je morala jako paziti kako se ponaša u kampanji, pa sam se toga na neki način ili svakako pridržavao i ja, jer nisam htio ugroziti njihove šanse. Dakle, nisam išao po skupovima, ne zato jer je to ustavno ili ispravno, nego naprosto jer je to bila prijetnja koja je mogla prouzročiti materijalne posljedice. Gotovo je. Ne mogu više. Oni mogu reći što hoće, međutim ne mogu napraviti ništa. Ustavni Hrvatski sabor većinom svih zastupnika za mandatara može odrediti bilo koga. I sad se neću pozivati na primjer iz 2015. kad je jedan čovjek došao u kišnom kaputu ili bez njega. Reći ću samo da protiv toga nema pravnog lijeka. Gotovo. To je suverena volja sabora, odnosno hrvatskih građana. Nikakav ustavni sud, takozvani, ovaj takozvani ustavni sud, tu ne može ništa. Drugo, ne bih se složio u potpunosti s onim što su danas mnogi rekli i još će reći da je ovo državni udar. Ovo je priprema za državni udar. Ovo još nije državni udar. Ovo je neka vrsta predradnje da sutra, recimo, Plenković, kum korupcije u Hrvatskoj, kada treba napustiti Banske dvore, kada ga se zakonito i voljom naroda iz njih deložira, kaže da ima odluku Ustavnog suda i da to ne želi napraviti. U tome je opasnost. Dakle, ne državni udar, jer to što oni rade, to nitko, to Sabor neće provesti. Sabor je u ovom pogledu iznad svakoga. I ta priča da je Ustav iznad hrvatskih ljudi, to može samo smisliti čudan um, ako je uopće um. Još jednom, dakle, nemojte se bojati, to je potpuno nemoguće. Ustavni sud može jedino pripremiti teren za Plenkovića da odbije eventualnu odluku saborske većine koja je za njega nebeski zakon i zemaljski zakon. To, jesam li ja kandidat za premijera ili nisam, to je doduše podržalo dosta ljudi implicitno glasajući za listu. Šta bi recimo bilo da je ta lista Rijeke pravde dobila preko 50% saborskih mandata? Jel bi onda vrijedila ova besmislica koju smo danas čuli? Ili recimo da je neka većina dobila dvotrećinsku većinu u Saboru, pa smijenila Ustavni sud, ukinula ga. Jesu razmišljali o tome? Nisu razmišljali, jer to im je netko napisao. U ovom trenutku, dakle, ne radi se o meni, i to hoću li ja biti mandatar ili neću, to samo pokazuje razmjere paničnog straha Plenkovića pri svega. I zato ova reakcija. Ja to ne moram biti, ja sam svoje učinio, nadao sam se nešto boljim rezultatima, ali je činjenica da je velika većina ljudi i velika većina zastupnika izabrana od ljudi koji žele da se ovaj korupcijski skandal zvani HDZ završi. To je činjenica. Svatko ko prati društvo, odnose među ljudima, koji išta zna, koji išta želi razumjeti, to vidi. I to bi se trebalo poštivati. Hoće li se poštivati na kraju kod formiranja izvršne vlasti? Tko će joj biti na čelu? Tko će joj davati podršku? O tome odlučuje samo saborska većina. A ne ljudi koje je Sabor izabrao da rade važne poslove, ali ne ovo. Ovo neće proći. I zato je jako važno, prije nego što krenemo razgovarati o tome tko je mandatar, tko je budući gazda i gospodar sjena, kak mi se Plenković vidi, a kakav premijer više sigurno neće biti ili premijerka, da se konstituira Hrvatski sabor. To su dva potpuno odvojena procesa. Hrvatski sabor se prvi put mora sazvati, ja ga moram sazvati na konstituiranje, 20 dana od dana objave konačnih rezultata izbora, taj dan će biti sljedeći ponedjeljak, jer se ponavljaju izbori na dva mjesta. Nakon toga kreće oko 20 dana,
u kojem bi se trebao konstituirati Sabor. Sjećate se 2015. godine da je jedan takav pokušaj propao. Dakle, Sabor je sazvan i nije se konstituirao. Bila je ideja da ga se samo konstituira početkom 12. mjeseca, kad smo još bili daleko od finalnih pregovora o vladi, koje je na kraju Kitarović i HDZ prekinula, ali konstituiranje Sabora preuzima se najviša vlast u državi, a to je zakonodavna. U tom trenutku mi imamo običnu tehničku vladu bez ikakvog legitimiteta, imamo Hrvatski sabor, koji se konstituirao većinom glasova svih zastupnika, koji može mijenjati zakone, donositi nove zakone, može u okviru Ustava raditi šta hoće. Može poništiti one skandalozne odluke o imenovanju Turudića, poništiti Plenkovićev privatni zakon, takozvani Lex AP, može promijeniti izborni zakon, jer ovaj se pokazuje kao čudan, ali to je već nešto u čemu ja neću sudjelovati, vjerojatno nikada više na izbore po bilo kojem takvom zakonu neću ni ići. Ja tu nemam osobni interes, niti sam se ikad, ja barem vjerujem i vidim, to tako vodio takvim interesima. Prema tome pozivam sve one koji su do izbora bili antikorupcijska koalicija, koji su se oko mnogo stvari suglašavali u Saboru, onom prethodnom, glasali protiv ovih skandaloznih mjera koje je donosio Plenković, da sad pokažu tu dosljednost i da konstituiraju Hrvatski sabor. HDZ-u garantiram, evo ja, svoje pozicije, mada ne odlučujem o tome da će imati barem jednog potpredsjednika sabora. To im ne gine. Ali predsjednika ne. To bi trebala dati ova većina, koja ima unutar sebe razlike, ima strahove određenih stranaka desnice, da ne budu izolirani s ljevicom, ljevici pak ne paše ovo što gotovo danas značilo. Sve ja to razumijem. Možda sam ja tu i neki višak, možda nisam. Možda sam optimalan, možda sam naprosto previše tumačen. Ali ovo nije priča o meni. Ja sam predsjednik Republike i ja ću iz ove pozicije kao predsjednik Republike poštivati Ustav i mandat će se dobiti samo sa 76 potpisa ili više. Nema druge. Ali ćemo spriječiti ovakve pokušaje da se rasturi volja birača. Na izbor je izašlo puno ljudi i to mi je drago. Borba je bila žestoka. Glasali su mnogi ljudi i za ovu sramotu, ali ne mislim da je to njihova sramota. Ljudi imaju razne motive. I nikad ne ulazimo u motive ljudi zašto su za nešto glasali. Ali je činjenica da je za njihov odlazak HDZ-a glasalo znatno više ljudi. Da je izašlo 550 tisuća birača više nego prije 4 godine i da od tih 550 tisuća HDZ dobio samo 100 tisuća više. Sve ostalo je išlo protiv Andreja Plenkovića, Lex AP i Turudića. Relativno ili vrlo jasno. Ili kristalno jasno. I to je volja ljudi. I ona će biti poštivana i nikakav ustavni sud, nitko se pred tim ne može ispriječiti. Ali ponovit ću, ovo je priprema državnog udara. Od strane čovjeka koji je spreman na sve, koji je sutra spreman reći ne izlazim iz Banskih dvora, jer Ustavni sud kaže da ne moram, ovo je protuzakonito. Odnosno protuustavno. To tako ne funkcionira. I ponovit ću, u kampanji sam se iz opreza držao tih upozorenja Ustavnog suda, koje nisu upozorenja meni jer za mene nisu nadležni, nego stranci koji su prijetili ukidanjem. Hoće meni zabraniti političko djelovanje? Hoće mi uzeti državljanstvo? Šta je sljedeće? Dakle, ti ljudi nemaju mjere. Nemaju mjere. I to se mora svesti na mjeru. I zato Treća Republika, zato izmjene odredbi o Ustavnom sudu, zato ovi ljudi više ne smiju nikad raditi ovaj posao jer su opasni. A ovo društvo poznate. Tako se donose odluke Ustavnog suda. Ovo je jedna malo komfornija varijanta. Postoje i komornije. To tako ne može dalje. I hrvatski ljudi su glasali protiv toga još jednom znatno više nego prije 4 godine i možemo govoriti da je to dobro za hrvatsku demokraciju i jest dobro i nije nikome posebno pogodovalo i u to uopće neću ulaziti. Ali volja je ta, presuđeno je i onaj ko skupi većinu, okupi većinu u hrvatskom predstavničkom tijelu, u Hrvatskom saboru, taj će voditi našu zemlju za koju se isplati boriti jer je najbolja, najljepša i jedina i na kraju krajeva do nje je samo nama stalo. Nikakvih privatnih interesa, isključivo javni interesi. Evo, zahvaljujem. Izvolite kolege, nekoliko pitanja. Goran Vatković.
već Al Jazeera, je li Ustavni sud u svom upozorenju iz ožujka trebao možda navesti koje bi konkretnije sankcije ili posljedice trebalo biti ukoliko dođe do kršenja njihovog upozorenja? Vi ste vidjeli danas da je na pitanje jedne novinarke predsjednik, navodni predsjednik Ustavnog suda, kum, nije znao odgovoriti koja je to metrika, dakle koji su kriteriji po kojima su oni ocijenili da se konkretno SDP ponašao kako treba. Dakle, to je čista proizvoljnost i čisti privatluk. Mlinarić, evo, dajte samo mikrofon uzmite. Da bismo izbjegli da se čuje točno što pitate, jer smo vidjeli danas da navodni predsjednik ima problema s tim. Jer su ga zadnji put krivo tumačili, oni koji su ga razumjeli. Rekli ste da vi ne morate biti mandatar, znači povlačite se iz te priče. Ponovite što sam rekao. Jesi. Ako sam vas dobro shvatila, rekli ste da vi ne morate biti mandatar, da to može biti netko drugi. To nisam rekao. Rekao sam da to nije ultimatum i da to nikome ne visi kao mač nad glavom. Mislim da sam, i mislimo da sam optimalan, ali tu se ne radi o meni, pobogu, zar to nije bilo jasno. Međutim, nakon ovakve reakcije, nije mi padalo ni ranije na pamet, dakle, da kažem, ok, nije gotovo, dakle, šanse su realne. To može biti na kraju netko drugi ili neka druga. Ali ovi moraju otići i to je volja ljudi. Može se probati kupiti, privesti, šarmirati, prevariti. I ja stvarno ne vidim tko bi od... Stvarno ne vidim. A možda dobro da vidimo. Tko bi od ljudi koji su ušli, izabrani u Sabor na listama stranaka, koji su imale samo kritiku i teške riječi za ono što smo gledali, bio protiv konstituiranja Sabora. Samo Sabora za početak. Da se poništi ono što je svima udaralo na elementarno samopoštovanje i ponos. Što je svih nas radilo budale. A kasnije... Ja ću čekati dok se većina ne skupi. Za to roka nema. Postoje razumni rokovi. Postoji na kraju krajeva, dakle, i prije svega mogućnost da se akteri dogovore, da odaberu poštenu antikorupcijsku vlast, bez obzira na to što ovaj neće s ovim, ovaj neće s onim, što se boji da ne ostane bez glasova na ljevici ili na desnici. Razumijem, ali situacija je komplicirana i teška. Komplicirana i teška. A onda... Taj Sabor se na kraju krajeva, ako ne bude uspješan u formiranju i izboru izvršne vlasti, može i raspustiti. Ne da mu ja prijetim kao Kitarović prije 4 godine i da kažem izvolite 5 minuta, idemo brzo, brzo, ti tamo, ti tamo. Sabor, ako donese nakon, hipotetski govorim, nekog vremena odluku da to ne funkcionira, onda se mogu i sami raspustiti, ali vjerujem i nadam se da se to neće dogoditi. Dakle, sve u njihovim rukama. Od mene prijetnje neće dolaziti, dogovorite se brzo, zato ne znam, jer je Plenković kupio par ljudi. Polako. Pa neka vide, dakle, kako izgleda kada zakonodavnu vlast formira većina koja je na izborima i u kampanji govorila da će se obračunati u političkom smislu riječi sa onom što nam je, što su nam Plenković i njegovi prijatelji i kumovi priuštili. Ovdje ne mislim na krsne kumove i na vjenčane kumove, nego na kumove. Izvolite, Dani. Molim vas, evo, što poručujete fotografijom iza vaših leđa i predsjednik SDP-a je rekao da se čuo s vama, isto tako spominje i plan C. Što to znači? Ne znam. Koji je plan C? Ne znam što znači plan C. Ova fotografija, poznate ove oblikaše, ove drage ljude, toplih namjera. Tako se donose odluke, to je to. Mislim, svako od nas ima i kuma i prijatelje i radili smo zajedno, ali ovo je sve umrežena ekipa. Ovo ide iz jednog centra, što bi rekao jedan heroj jednog filma. Iz centrale. To je to. To je to. To je hrvatska stvarnost. Da su to bar najučeniji ljudi među nama nego jok. Nataša Božićan, jedan Zagreb. Osim predsjednika Ustavnog suda Miroslava Šeparovića, za ovu odluku glasala je još 6 sudaca Ustavnog suda, ako je možda čak i više, zapravo 4 samo nije glasalo. Dakle, nije samo Šeparović donio tu odluku, to je odluka većine u Ustavnom sudu. Je. Hoćete li je vi na neki način poštivati, odnosno hoćete li se povući da bi ispoštivali ovo? Odgovorio sam na pitanje još, vrlo jasno sam odgovorio na pitanje. Troje sudaca su napisali, vrijedi da se spomene, da je to grubo kršenje Ustava i udar na Ustav. Da, upravo sam dakle, to nije medicinska dijagnostika, gdje se isto vrhunski dijagnostičari, radiolozi i kirurzi znaju razmimoilaziti oko nečega, jer nešto ovo ili ono, je li puko femur ili nije puko i tako dalje. Neke stvari se
Da, ali ipak se jasno vide, zrcali se. Ovdje imate od ljudi koji imaju navodno iste škole, ne istu pamet i ne isti moral, potpuno oprečne stavove. I to ne o detaljima. Ovo su ključna, ono, bremenita pitanja poretka reda i Treće republike u kojoj će ovakav sud nestati. Dakle, građani će imati zaštićena prava kroz neke druge instrumente i tome ima puta i to je moguće, a uvijek je tu Europski sud za ljudska prava ako je stvarno nekom ovoga pravo povrijeđeno, da ne bude baš zadnja riječ u Hrvatskoj ako to nije dovoljno, a opet da se izbjegne obijesno parničenje i uplitanje Ustavnog suda u apsolutno sve. Dakle, taj ustavni zakon, on nije jasan nikome, osim onima koji su njegovi alkemičari. Oni mogu sve, odnosno on pruža osnovu za takvo zlo tumačenje, zlonamjerno tumačenje. Upravo sad to slušamo. Dakle, Ustavni sud ovo što je rekao ne može. Oni to ne mogu zabraniti, oni to ne mogu ukinuti, ali mogu dati alibi uzurpatoru da kaže, ali ja ne idem, oni imaju odluku Ustavnog suda. Vi ćete izabrati onoga koga vam oni kažu da izaberete, a to sam me, myself and I. Smatrate li da vam je Ustavni sud ovom odlukom ili upozorenjem prekršio ustavno pravo na političko djelovanje i kandidiranje za javne dužnosti? Verbalno je pokušao, ali to je bez učinka, to niš. Kažemo, to je priprema za ponašanje nekoga drugoga, sutra, ko će tim istim papirom mahati. To je to. Još neko pitanje? Samo ako može još je. A gledajte, nemojte se gledati na sve pitanje koje ste postavili, ovo zadnje je zaista bilo pitanje, ovo drugo sam sve rekao. Dakle, na njega sam stvarno odgovorio i još netko ima. Ovdje, Anja Perković, Nova TV. Oleg Butković objavio još jedan status. Vidim da objavljuješ moje fotografije koje su javno dostupne i za vas ima dva nova pitanja. Ja ću ih citirati. Doviđenja. Nemojte citirati. Dakle, ovo pitanje, nećemo o tome razgovarati. Pa evo, dopustite mi da završim dakle pitanje. Pa gledajte, došli ste. Znači, Butković vas pita, jeste li jučer kontaktirali predsjednika vlade nama susjedne države kako bi te spojio s izabranim predstavnikom nacionalne manjine iz te države s ciljem da te podrži za mandatara? I drugo pitanje koje vam postavlja, je li protuustavno da se od predsjednika dakle, strane vlade traži da utječe na sastavljanje Hrvatske? Ja Butkoviću na pitanje ne odgovaram. Dakle, on nije nitko da mi postavlja pitanja, niti da, ako želite biti njegov medij, to je vaša dobra volja. Dakle, on ljude kleveće, to će ga koštati, jako. Izmišljaju se pod sankcijama, to su vrlo ozbiljne stvari. Posebno ako ti se to dogodi u Americi, a što se tiče ovoga, ko je onda mi postavlja takve pitanje? Manjine se drže zajedno. Dakle, manjine, osim u jednom slučaju 2015. idu zajedno. Oni će ići, očito, dakle, njih se ne može razdvojiti. Ovo je, dakle, samo ono još jedan pokušaj da se sad tu ubaci nekakva sumporna bomba. Razgovarajmo, ono, zašto me ne pitate, sad jako Plenković zvuči, zašto me ne pitate, taj čovjek je uhvaćen u kaznenom dijelu. Dakle, on se ponaša kao luda. On je uhićen u kaznenom, on je presretno mjerama praćenja, upao je u mjere, ali kao počinitelj nepoznatog kaznenog dijela. Dakle, on će odgovarati pred zakonom. To neću provoditi ja. Niti ću ja birati državnog odvjetnika. Ja u tome isto neću sudjelovati. Dakle, nova osoba neće biti moj izbor. Prema tome, dakle, neka gospodin razmišlja o svojim problemima, oni su duboki. Ali vidim da je zbrisao sa proglašenja loših rezultata za HDZ, oni Janušić su zbrisali. Dramatis persone. Pitanje za Butkovića, gdje si zbrisao? Izvolite, još jedno pitanje imamo. Dajte mikrofon samo kolegici Božić, molim vas. Hvala. Jeste li nazivali bilo kog od izabranih zastupnika i lobirali da vas podrže za mandatara? Nikog od zastupnika manjina nisam nazivao. I razgovarao sam sa jednim krugom ljudi i to naravno radim i radit ću i to nije tajna. I to je legitimno i to je moje pravo. To je moje političko djelovanje. Dakle, to, hvala Bogu, nikakav Ustavni sud zabraniti ne može i neće. A svatko će na kraju donijeti odluku prema svojoj procjeni, savjesti i političkim mogućnostima. Ali ono što ću ponoviti, ovo nije priča o meni. Ja sam predsjednik Republike. I ovo samo pokazuje koliko je važno da nisam dao ostavku. Šta bi sad ta ekipa napravila? Evo, recimo, gledam akademika Reinera, on bi sigurno dao mandat Plenkoviću. 100%. Ne možemo otvoriti kladionicu, niti sam od klađenja, ali 100%. Dakle, ovo je naprosto metoda obrane od zlih sila. Ovo ne valja. A mi se možemo opet javiti na objave čovjeka koji ne samo da je dio ove klike,
nego je sam, dakle, duboko umočen u nezakonite radnje, radi kojih su neki drugi ljudi, ali u puno blaže formi izvedbe, odgovarali i išli godinu dana u zatvor. I on mene pita jesam li razgovarao sa Orbanom. Uopće, ko je onda postavlja takva pitanja? I koji Orban je predsjednik mađarske vlade? Povremeno se čujemo i razmjenjujemo poruke. Stalno. Jesam li ja s nekim razgovarao? Ja takve stvari ne radim, ali nemam uopće potrebu na to odgovoriti. Jer ta pitanja, dakle, kad dopustite da vam takvi organizmi, kao što je dotični gospodin, uđu u intimni prostor, dobijete svrap. Kad to ne radite. Okay. Dakle, netko koje je ono evidentirano, prima facie, in flagranti, presretnut u činjenju protuzakonite radnje koja odgovara opisu kaznenog djela 100%, je nekakav medij, guru, koji se javlja kao hobotnica svako malo i meni postavlja pitanja. Ja sam i na to, dakle, kao što vidite na kraju, ipak o tome razgovaramo. Pobjedili ste. To je potpuno besmisleno. Dakle, taj čovjek je, on je za postupak. On je za postupak. Ljudi su išli u zatvor radi puno manjih stvari. Ali on se tu i bori cijelo vrijeme i dobija medijsku pažnju i neka, neće dugo. Ok, to bi bilo to. Hvala.